sve negativno i sve pozitivno nam se vraća. Lupi dlanom ti od lan. Dobrodošli u četvrtu epizodu Da se slediš! Šoa u kojem radimo ledene izazove, pecamo i poslužujemo pelinkovac oranž. Ja sam Tilen, a moji današnji gosti su Nana, PR menadžerica koja u svom opisu na Instagramu kaže da je vrlo dosadna i naporna, ali njeni pratitelji se ne bi složili s tim, kažu da je vrlo iskrena, pozitivna i zabavna. Pričao si s njima. To ćemo vidjeti, okay. Stavit ćemo te na kušnju. Uz to dijeli i beauty savjete te govori o nekim ozbiljnim životnim temama. Hvala. S druge strane, Silvije. Neki ga znaju po tome što je u Milinašu osvojio 250.000 kuna. Ja to kažem, otvorio pitanje za pola milijuna. Uvijek je bolje, više cifru govori. Uz to se baviš i digitalnim marketingom, imaš svoju tvrtku, a i sastavljaš pitanja za kvize. Tako je. Za kvizove. Nisam da bi bilo, htio sam te samo pitanje. Što može nešto srediti? Pa dogovorit ćemo se. 3000. Aha, prosim. Da investiramo, da prvo krenemo. Sve znaš, sve znaš. Jeste li spremni za današnji show? Rođena spremna. Imate pravo reći dvije rečenice o sebi. Kratko, precizno, fokusirano, molim pažnju. Tebi govorim. To je jedna i druga. Žao mi je. Silvije, došao sam pobijediti danas i Nanu odvest poslije na večer. A šta ćeš to pobijediti? U nekoj igri koja slijedi ovdje, kako čujem. Oni stvarno ne znaju što ih čeka. Vrijeme je za prvi challenge. Kakvi ste sa pecanjem? Jeste išli kad na ribolov? Ja slab. Slabo? Da. Da, ja nisam od ribičije. Niste baš od ribičije? A volimo ribu jest. Dobro, pecao sam ribe. I'm sure you did. Šteta po vas, jer ovaj izazov se zove Upecaj mi pelinkovac oranž. Pravila su ovakva. Ispred vas su dva akvarija. Puno leda, koji je na točno minus 18 i unutra je 10 bočica pelinkovca oranž, naravno malih. Ono što vi morate napraviti je u što kraćem roku izvaditi ih i staviti ih ispred sebe. Onaj ko prvi uspije izvaditi svih 10 bočica, taj je pobjedio u ovom challenge-u. Sve jasno? Sve jasno. 1. 2. Kreni! Brže, štopamo vam vrijeme, idu stotinke sekunde, 2, Nana 2, Silvije 3, Nana 3, Silvije 4, napeta situacija, grudamo se, 5, Silvije, hoće li to Nana 4, ajmo, 1, 2, 3, pa ne znam ni broja do tu, 6, Silvije ima 6, pa 7, pa Nana ima 7 i više ne mogu izbrojat koliko ima, ali Silvije će pobjediti, čini se, jer ima za jednu više, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Još jednu, Silvije. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Još jedan. Na, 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 Havana, na, na, na. Na, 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 na. 10, Silvije je pobjedio! Kako je ovo bilo napeto? No, kakva vatrica tu. Jel osjetiš ruke? Jedva. Bride. Ne želim vam biti u koži. Nana, izgubila si. Okej, prihvaćam, pobjedit ću iduća dva. Došli smo do drugog izazova danas, koji se zove Izvuci čašu. U ovim akvarijima je 15 malih čašica. Jedne su veće i 5 ih je malih. Te male vi tražite. Duboko rukama. Tko prvi izvadi 5 malih na stol ispred sebe, taj je pobjedio. Ali postoji nešto što će vam otežati, a to su moja blic pitanja koja ću vam postavljati. Na njih morate odgovarati vrlo, vrlo brzo. U redu. Jesmo li se dogovorili? Jesmo. Jesmo li spremni? Jesmo. Mladiću? Može. 1, 2, igraj! Nana, što je teže, tona željeza ili tona perja? Isto je. Ti si moj sin, ja nisam tvoj otac. Ko je to rekao? Majka. Mount Everest, najviša je planina na zemlji. Koja je bila najviša planina prije nego što je otkriven Mount Everest? Sljeme. Mount Everest! Koliko puta možeš oduzeti 10 od 100? 9. Samo jednom.
Koje je zadnje pitanje Silvije otvorio na kvizu u kojem je osvojio 250.000 kuna? Koje otremiti otočići nas nalaze se u kojem moru? U Ligurskom, Tirenskom, Jonskom ili Jadranskom? U Jadranskom. Zbog mene možeš vidjeti ravno kroz zid. Što sam ja? Staklar. Prozor. Kako možeš baciti sirovo jaje na betonski pod bez da ga razbiješ? Sa padobranom. Ne možeš razbiti betonski pod, Silvio. Što možeš praviti bez da to vidiš? Mogu vaditi čaše iz leda. Buku! 4 čaše i 1-2. Nana je daleko od pobjede. Lagan sam kao pero, ali ni najjača me osoba ne može držati dulje od 5 minuta. Tko sam ja? Miš! Dah! Dah! Silvije! Pitanje je, ja odgovaram pobjednik, ne? To... Je pobjedio! Silvije je pobjedio. Bišao Karmine, ne? Je pobjedio? Pobjedio? A znam se da će pobjedio. 3, 6, 9, 10. Ovo je namještane. Ovo je vera... Još sam ih sortirao. Mislim da je to ekstra bolje. Koliko si ti izvadio, koliko ja? Cheers. Ili možda varo? 3, 6, 8, 10. Možda jedino što sam, nisam baš točno odgovarao na pitanje, ako je to varanje. Ne, ja mislim da nije varo, nije možda mogu varat. Bilo je prije njega ovih koji su htjeli varat. Jel. Silvije, čestitam ti. Hvala. Svaka ti čast. Hvala. 1-1. 1-1. Jer u prošlom nismo dobro izbrojali, jer moj pogled je bio previše usmjeren na Silvija, a... Ova mlada dama je ipak prva izvukla svoju čašicu, to jest unučića od Pelinkovca, i pobjedila. Tako da smo 1-1, a idući kviz je odlučujuć. Pred nama je treći izazov. Zove se... Posluži... Polako. Tražimo mirnu ruku. 10 čašica je pred vama i svaku morate natočiti točno do crte. Žurite se, ali pritom, tko natoči malo više, za kaznu mora zaustaviti, otpiti i nastaviti svoj niz. Jesu li pravila jasna? Jasna. Sve jasno. Hoćemo li krenuti? Na tvoj znak. Zauzmite stav. Pozor. 3-4. Sad. Ajmo. Do crte. To previše si natočio. Odmah si... Da vidimo malo. Ajde, oprostit ćemo ti. Dalje. Dobro je, bravo. Ide druga. Opet si malo. Pa Silvije. Silvije ovo namjerno radi. Možda. Silvije namjerno radi. Nadam se da ne vozite poslije emisije. Pa sad više ne. Dobro. Idemo. Pa, ta je dobra. Ajde, Silvije. Prirastao si mi srcu. Ajde, molim te, natoči jednu. Dobro, moraš ovu popit. Opet. Tu smo, čini se da... Nije Nada. Čini se da Nana ima pošto... Nada umire posljednja. I Nana je pobije. Nana. Živjeli njega ko šiša. Da. Gotovo. U posljednjem izazovu pobijedila je Nana. Nana, čestitam ti. Hvala. Svaka čast, dobro, mi smo već i nazdravili. Da. S tobom nećemo ništa. A u nastavku, official proglašenje današnjeg pobjednika. Došli smo do najslađeg dijela, naravno, za pobjednika. A današnji pobjednik je... Nana! Ljubomora i zavist. Prihvaćam poraz i čestitam Nani na pobjedi. I... Silvije, tvoja utješna nagrada je što je tvoja partnerica, pobjednica. Trebaš biti ponosan i podržavati ju. Absolutno. U svakom smislu. Čak i u gubitku. U dobitku. A, ti si pobjedila. Da. Sorry. Uzbuđen sam. Došli smo do onog dijela kada treba nazdraviti. A ova spravica hladi Pelinkovac oranžna, točno minus 18 kako ga i valja piti. Samo staviš gore bocu, malo pričekaš. Čip. I da vidiš.
Društvo, jeste spremni? Jesmo. Jesmo. Za oranž uvijek spremni. Izvolite. Još jednom čestitke. Pobjednici. Hvala. Čestitam. Hvala. Na pobjedi. Ako u oči lijepo pogledat. Živjeli ljudi. Živio. Živjeli. Živio. A vi, dragi moji, like, subscribe i gledamo se nekom drugom prilikom. Bok! Još pijete, ja sam popila. Nisam još malo s tobom. Mogu još dobiti? Jel možemo dobiti još malo?